Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav i dobro nam došli. Ona pjeva i nastupa od svoje 3. godine. Izvrsno pleše. Govori nekoliko stranih jezika, voli putovati, voli čitati i puno se smijati. Iza nje je godina koju smatra svojom najboljom dosad. Ali govorit ćemo i o godinama koje su prošle i godinama koje tek dolaze. Molim vas, pozdravite Franku! S tobom je život muzika, s tobom je sreća navika, s tobom je srce hrabrije, s tobom je dobro najbolje, s tobom su zvijezde sjajnije, s tobom je nebo uz mene, s tobom su pjesme ljubavne. S tobom je sve drugačije. Koliko krivih dana, godina, koliko krivih mojih koraka, potrčim pa se spotaknem da tebe dotaknem. A to što moje tijelo osjeća, sve me to na ljubav podsjeća. I kad mi fališ najviše, sve na ljubav miriše. Neka ti srce potpiše da bez tebe ne diše. Život muzika, s tobom je sreća navika, a s tobom je srce hrabrije, s tobom je dobro najbolje, s tobom su zvijezde sjajnije, s tobom je nebo uz mene, s tobom su pjesme ljubavne, s tobom je sve drugačije. Koliko krivih dana, godina, koliko krivih mojih koraka, potrčim pa se spotaknem da tebe dotaknem. A to što moje tijelo osjeća, sve me to na ljubav podsjeća. I kad mi fališ najviše, sve na ljubav miriše. Neka ti srce potpiše da bez tebe ne diše. Predivna Franka. Savršeni početak. Hvala ti lijepa. Dobar dan. Izvoli. Evo me. Savršeni početak, pa krenimo s tom tvojom savršenom godinom, najboljom do sad, 2018. Što se sve lijepoga dogodilo za tebe u toj godini? Jedno jako lako pitanje za početak. Pa evo, 2018. otkud počet stvarno? Najluđa u pozitivnom i u bilo kakvom smislu emotivna godina po svemu. Evo, nastup na Eurosongu, udala sam se uz to isto tako nakon toga. Album mi je izašao vani. Ponovno radim, punim plućima živim ono što najviše volim, a to je glasno. Evo, krenula si ti od nastupa na Eurosongu. Govorile smo već i o tom nastupu, jesmo. Ali ajmo se malo ipak još jednom dotaći. Nastup koji si pripremala, koji si željela. Živjela. Nastup koji sam živjela. I na kraju koji te emotivno, zapravo si shvatila, mogu ja preživjeti i ne prolazak u finale. Bez problema. Nije baš bez ne problema. Ne baš tako, ali,
Ali da, Eurosong je bio i ostao jedan veliki moj san, evo, koji sam i ostvarila. Evo, u petom mjesecu već skoro godinu dana, ne mogu uopće vjerovati, ali da, je prošlo od toga. Ta pozornica, cijela ta organizacija, sam osjećaj nastupa na Eurosongu je nešto... Evo, nešto što se recimo u Hrvatskoj ne može doživjeti. To je za nekog pjevača koji ovdje gradi karijeru. Stvarno da. Nastup na takvoj pozornici sam prvi put tamo doživjela. Tu silinu emocija svega zajedno. I evo, moj tim i ja smo tamo odradili sve što smo si mi zacrtali. Ja sam uživala u nastupu, ostala sam svoja, o tome smo isto tako pričali. I ja se ono, s osmijehom vraćam na cijeli taj period i na taj moj nastup. I nemam nikakvih niti negativnih utisaka, niti sjećanja. Da. Samo pozitivno. I usprkos tom neprolasku u finale, Kragu, dogodilo se, događa se, puno je razloga zašto i kako. Meni je to najslađe doista bilo da si ti odmah potom, dakle, puna emocija svakakvih i onih i up i down, izjavila ja bi ovo ponovno. No da, bi uvijek. Meni je to bilo genijalno iskustvo. Kao što i kažem, za jednog performera, za jednog glazbenika, nastupiti pred cijelom Europom na takvoj pozornici, mislim da tamo otkriješ puno stvari o sebi. Otkriješ da si puno jači nego što si to možda mislio. Franka, zato si nam fenomenalno otvorila ovogodišnju Doru. Dora se vratila i ti si nam je otvorila veličanstveno, letjela si. Mislim da se to svi sjećaju, ali ajmo se samo malo prisjetiti zajedno. Idem, opet. Dakle, nije te strah visina? nije. Ovo je bio genijalno, baš užitak, totalan. Moram evo zahvaliti se i dečkima koji su me spuštali na svim tim probama svo vrijeme. Super je bilo. I evo, i onda nastavi plesati, pjevati. To nije baš jednostavno, plesati i pjevati. Pa evo, nije jednostavno. Koliko god to možda ovoga izgledalo ovako, ali... Da, nakon ovog nastupa ne priča se 1-10 minuta. Ovoga, ali je super. No, doduše, bilo je puno komentara. E, da je ovako nastupila na Eurosongu, što bi onda bilo? A što bi bilo kad bi bilo? Mislim, lako je pričati o tome svemu nakon Eurosonga. Mi smo napravili remiks ove pjesme za potrebe otvaranja Dore. Da. Međutim, na Eurosongu isto tako ograničen si brojem ljudi koji može biti na pozornici. Ovo spuštanje se sigurno ne bi tamo moglo odigrati. Tako da, evo, mi smo napravili najbolje... Dobili smo odlično otvaranje Dore. Jesmo. No, možda ljudima koji tebe pozornije prate, nije tako neobično da si letjela, odnosno da si do stropa došla pa se spustila na Dori 2019. kad si na svojoj prvoj Dori. Aha. 2009. također se okretala, imala na nekih... Na Kolutu, tako? Ne, Kolut je bio 2010. A 2009. na prvoj, ona još nema punih 17 godina. Pogledajte nam Franku. Ko je to? Slatka. Evo, pogledajte ovo. Dakle, normalno da 10 godina poslije mora biti nešto više od ovoga. To je prvi nastup na Dori. Je. Ja evo ga od uvijek volim ovako malo egzibicionizam i eksperimentiranje. Tako da zapravo na pozornici možeš biti što god želiš i napraviti svaki nastup kako god. Dobro, ne može baš svatko, ali dobro. Evo, tu imaš 16 godina, no već si bila prilično iskusna na pozornici. Doista si na pozornicama, ne na Dori, nego na nastupima stvarno od malena. Pa od malena, stvarno, da. Sa različitim zborovima, bila su različita glazbena natjecanja. Doista od treće godine? Od treće godine. Evo, mama mi isto priča uvijek smiješne nekakve priče gdje sam ja dolazila, uopće nisam još pjevala u zboru, ali ja bi se popela na pozornicu i stala ispred ljudi i uzela mikrofon i počela pjevati nešto. Uopće ne znam šta pjevam, ali kao imam smisla, ajde ići ću na zbor. I tako je to sve krenulo i stvarno sam puno imala prilike nastupati sa zborom, mini kantanti i ovdje u Zagrebu. Znači, nikad nije postojala neka druga opcija? Mislim da ipak je. Ma je, uvijek je bilo nekih drugih opcija.
Ali kad ovako gledaš, kad gledaš retrogradno, zapravo je smiješno da je postojala neka druga opcija. Pa je, evo, sad kad gledam, ja volim komplicirati si život, stvari, općenito, bilo šta, volim jako, jako puno promišljati o svemu. I glazba uvijek bila tu, ali naravno zasitiš se svega i svačega u određenim periodima života, naravno pubertet kad krene to ovoga. Mi se nismo zasitili tvoje pjesme, pa ću te ja zamoliti da nam ponovno zapijem. Naravno! Cvijeće pogaze, grade dvorce, zidove, iznad sebe nebo plavo ne vide. Oh, oh, no. Nađu sreću pa je lako izgube, misle sutra da još veća doći će. Nekog rane tako je, nije važno ništa, strašno proći će. Ja još u te jer kao ti i ja, još takvi postoje i sve dok je tako, dobro je. Ja još u tebe vjerujem, vjerujem pa se ne brinem. Jer kao ti i ja, uvijek takvi rode se i sve dok nas ima, dobro je. Dok nas ima, dobro je. Uvijek takvi rode se i sve dok nas ima, dobro je. Ja još u tebe vjerujem, vjerujem pa se ne brinem. Jer kao ti i ja, uvijek takvi rode se i sve dok nas ima, dobro je. Dok nas ima, dobro je. Uvijek takvi rode se i sve dok nas ima, dobro je. Dok nas ima, dobro je. Bravo! Da. Baš ih gledam. Baš gledam taj tvoj slatki mladi bend. Moj bend? Da. Molim jedan aplauz za ove super dečke. Marko, Grambo, Marin i gospodin Filipec. Mladi, slatki, predani. Jesu, super su stvarno evo dečki. Uživam s njima svirati. Rekla si da si voliš zakomplicirati život, pa je tako postojala ta jedna stanka u tvojoj glazbenoj karijeri. Odjednom si nestala i nije te više bilo i nismo znali hoćeš li se vratiti. Nisam ni ja znala. Što si tada razmišljala? Pa to je bio splet jako puno okolnosti. Već sam puno puta o tome pričala i ne volim baš pričati o
nekakvim lošim stvarima u životu. Mislim da se to sve treba prihvatiti, krenuti dalje, uzeti na taj način. Pa meni se tata razbolio najprije. Evo, studirala sam pravo, krenula taman. Isto tako, u glazbi nekako nisam se nalazila u nijednom smjeru koji mi se tada pružao, kojim sam kretala. Jednostavno sam rekla, gle, bolje napraviti nekakvu pauzu i onda vidjeti gdje te život odnese, da li će se nekakve super stvari dogoditi ili neće, ili je jednostavno moj put neki drugi. Ali naravno, u sve te 3,5-4 godine meni uvijek glazba bila broj jedan i ja sam živjela svaki dan s glazbom. Ali evo, onda je došla pjesma S tobom, Branimir. Tako da, evo, od tad se sve promijenilo, sve je krenulo. Da, pjesma S tobom, to je i naslov tvog albuma Prvijenca. Zanimljivo, našle su se na njemu i pjesme od prije. Jesu. Kako si to odlučila? Dugo smo razmišljali o tome i mislim da ne bi bilo fair prema mojoj karijeri od prije i prema svim tim pjesmama kada one ne bi bile na nijednom mom albumu. I to su ipak pjesme koje su obilježile moju karijeru, moj život i drago mi je evo da su i na mom prvom albumu. A dakle, već si ga spomenula, zaslužan i za taj prvi album i za tvoj povratak i za tu pjesmu S tobom. Naš je gost, skladatelj, producent, aranžer Branimir Mihaljević. Dobrodošao. Mene vidiš češće, pa se ne trebamo. Gospod. Koliko ste niste vidjeli? Dobrodošao na moj kauč. Hvala. To je moj kauč, ali dobro, nismo joj rekli. Tri, četiri dana. Kako ste se vi upoznali prvi put? Ne znam. Pa vjerojatno nas je Siniša Bevanda upoznao. Moj menadžer. Veliki aplauz za njega. Moram... Veliki aplauz za Sinišu! On i njegova supruga Jasnika su u stranku od još od Showtime. Od Showtime, znači od početka. Ovo sve što si gledala, znači nebitno da li ona visi na Dori ili visila prije 10 godina, to je sve on kriv više manje. U nekoj fazi. I ona se spoje zapravo i to funkcionira i dalje i sve to već prijateljski, pomalo već i obiteljski, možemo tako reći. Franka, izjavila si da je ovaj tvoj album Prvijenac ono što ti jesi i da je nastao bez kompromisa. Tako je. Branimir je doista bez kompromisa. Pa, bilo je pjesma samo koje zbog nekog razloga nisu se mogli naći na tom albumu. Sve one ostale koje jesu, svaka ima neku svoju priču, sad bi mogli analizirati zašto je tamo, ali ima pjesama naravno iz od početka Frankine karijere, ali je baza ovih zapravo 10 pjesama koje smo napravili sad, kroz prošle godine. I kako radite te pjesme? Trenutak inspiracije može biti jedan neki element nečega oko kojeg ćemo onda sve zajedno graditi i tako dalje. Znači svaka ta pjesma ima neko svoje zašto. Zašto je tamo. I nama je recimo strašno drago na ove dvije pjesme S tobom i Kao ti ja koje smo čuli prve. One imaju jednu tekstualnu veliku poruku koja se može čak shvatiti na više načina. Ona ne mora biti nužno, nije samo ljubavna pjesma. I to su ljudi jako prihvatili. I pogotovo kod te dvije pjesme recimo nam se dogodilo ono da je, znači, vole mladi, ali vole stari, izvodi se i u nekakvim svečanim prilikama. Vrlo rado djevojčice pjevaju na nekakvim natjecanjima mladih talenata, a paralelno vidjeli smo par verzija crkvenih zborova i tako. Super. Znači, stvarno su dobili jednu širinu i to je zapravo ta jedna onako opće prihvatljivost koja je zapravo najdivnija kad se pjesme dogodi. To je nešto radi čega radiš, mislim, tako. Ovo što radiš. Ima neki pjesama koje smo napravili koje su da budu plesnije, neke su zbog svoje potencijalne scenske atraktivnosti i tako dalje, ali svaka ima neku svoju priču i svaka ima neku svoju težinu. Znači, već kada se radi pjesma, ti razmišljaš hoćeš li plesati, letjeti, okretati se. Baš o tome ne. Većinom se već tada razmišlja u kom točno smjeru, što ta pjesma, što želiš poručiti tom pjesmom. I već tad se razmišlja o spotu. Evo, zadnjih nekoliko spotova su Sandra Mihaljević
njegova supruga, Igor Ivanović, tako je. Obitelj, obitelj. Manufaktura. Da, oni su ovoga zasluženi za spotove i stvarno smo prezadovoljni svi s njima. Pa zanima me koja je priča iza pjesme Tajno s kojom ste kao tim nastupili na ovogodišnjem Zagreb festu. Hoćeš ti početi od gdje je Tajno nastala i zašto? Ja smijem ja sve reći. Daj, reći. Ja ću otpjevat. Da, pa Tajno je bila mišljena u jednom trenutku za jednu drugu manifestaciju na kojoj smo se pripremali prije godinu i... Godinu dana? Da, godinu i malo više dana koju smo spominjali na početku. I, ovoga, i onda smo imali malo jednu drugačiju, malo drugačiju viziju te pjesme, naravno na engleskom jeziku. I to no, jednostavno razgovori su otišli u nekom drugom, u drugom smjeru. I ta pjesma nam je zapravo oboma jako draga jer je nastala odmah nakon S tobom. I ona ima odmah tu priču, znači ona je nastala odmah nakon S tobom. I zato smo na neki način s njom, S tobom se zove albuma, Tajno otvara album. Jesi ti htjela nešto dodati? Dosta si stvari rekao, ispričao. Onda Franka ti stani na binu. Onda ja ti pjevati na binu i otpjevaj Tajno. Otkad te znam, ko da si suzama donio sjaj, jedino ti, jedino ti si početak i kraj, čarolija, ili je ljubav rekla nam da, ko nikad do sad, na ramenu tvome sam sigurna ja. Stane tajno, nebo je zlatno i sjajno, zvijezde nam crtaju put. Tajno, ljubi me, nek ostane tajno, ljubavi se do
sjajno. Tajno je bilo sjajno. Tebi bar nije problem. Vraćati se i odlaziti. Franka, iako do sada skromno, ipak si se pojavila i u ulozi tekstopisca. Tako mi je krivo što ta riječ nema neki ženski rod. Kad nas ima. Tekstopiskinja, da. Tekstopiskica. Mora biti ženski rod. Misliš li to... nekako se motivirati da taj dio tebe... To nikad ne znaš. Ko zna, možda ja i Branimir uđemo u studio, nešto se dogodi i sad iz mene izađe nekakav hrvatski tekst, a ne samo engleski. Bilo je i pred svima, isto tako smo radili. Pred svima je tako nastala, to je pjesma jedna od... 2012. Što ti rekao ti, Branimir, piši. Ajde, piši, možeš ti to. Ne, pa ajmo skupa smislit nešto i tako to, da. Tako je nastalo. Da, inače je većinu od novih pjesama Neno Ninčević napisao tekstova. Neno Ninčević, da ga spomenemo. Spomenula sam tvoje neke afinitete i neke dobre strane, recimo to više stranih jezika. Koliko govoriš? Pa premalo. Ja obožavam jezike i kad god čujem netko je u školi stranih jezika, ja onako... Ja bi isto. Ali da, obožavam jezike. Pričam talijanski, engleski, naravno. Ruski sada, španjolski i tako. Ne. Prvo, hvala ti na tako lijepim riječima na početku. Ne znam čime sam to zaslužila. Zaslužila si sigurno, Branimir, kako ti stojiš? Stojim. Solidno. Priča hrvatski, engleski. Da, hrvatski, engleski. Ja sa njemačkim se snalazim koliko mi treba da napišem neki mail ili da kupim nešto u dućanu. Spomenula sam dakle i da voliš čitati. E, znaš, možeš paziti što daješ, koje izjave daješ. Ja ću te sad pitati, jesi li na kraju pročitala Dostojevskog na ruskom? Nisam. Ne, i to posavjetovala sam se s jednom, zapravo ona profesorica ruskog, kaže, draga moja, ni mi Rusi ga ne možemo pročitati na ruskom, jer je toliko komplicirano, valjda zastarjelica ima puno jezik ruski. Evo, nisam ni ja pročitati na ruskom. Tako da, sve je u redu. Nisam ni ja, Branimire. Ima koga. I putovanja su također, osim čitanja knjiga, tvoja strast. Pa što mi je bolje, kako da bolje pitam? Da pitam gdje nisi bila ili gdje si bila? Pa isto tako, bila sam na premalo mjesto za ovoga. Za tvoje ambicije? Da. Obožavam putovati i upoznavati nekako nove kulture. Najdraže, samo me spustiš i ja ću se snaći tamo di god. I velika mi je želja, naravno, Afrika. Bila sam u Južnoj Africi, ali... Kenija, Tanzanija. To je strast koja mi je kod nje jako draga, jer smo putovali zajedno snimati spot s tobom. I zna koliko sam naporna kad negdje putujemo. Znači, pa smo bili u Portugalu 2 tjedna, ali tako, pa smo onda bili na polufinalu i finalu svjetskog prvenstva u Moskvi. Te bi ona sredila ulaznice. Ja nisam sigurno. Ne, ona nije sigurno. Ali ima vezu. Imam vezu. Čuo sam, da. Ti isto voliš i to obiteljski putovati. Ja putovao, da, volim. I koje su tvoje neostvarene želje što se putovanja tiče? Zadnja 3 dana, koliko sam vidio od supruge, mislim da je neki Zanzibar sljedeći na putu. Aha, dobro. Da, supruga zna tvoje želje, ili tako? Da, supruga zna moje želje, tako da. I sad kad sam ovo rekao javno, više mi nema razlog. Franka, da bi mogla plesati i pjevati, naravno da moraš biti u formi. Teretana je neka tvoja redovita stanica. Da, jako čudno. Branimir me gleda, hoću li pitaš te, naravno. Ne. Ne, nikad nisam odlazila u teretanu. Više sam voljela ovako, ne znam, plesat, trčat možda nekad. Ali otkrila sam to da od kad treniram imam puno više energije i za nastupe i za bilo šta drugo. Tako da se trudim. Trudim se. I naš sljedeći gost se okrenuo do duše nešto kasnim godinama, zdravome životu, ali dobro ga jako ide. Pozdravite vrsnog hrvatskog glazbenika i pjevača Željka Bebeka. Evo, ja sam tu. Dva
ljubimo se na dvoje. Aha, vi ste tu, jel da? Je, može tako, može tako. Može, svi ste stali. Evo vidiš što znači zdrav život, manje više. Stanite na kauč. Slušaj. To nam je, to nam manje više. To sam njega pogledala. Je, je. Ovo si naočilo, on sakrije ovako. Da. Clark Kent. Da. Clark Kent, Superman. Clark Kent, to ti to. Željko, i za tebe je jedna isto iznimno uspješna godina. I za tebe i za Branimira, jer je Branimir također sudjelovao u stvaranju albuma Ono nešto naše. Porini su to izuzetno uspješna turneja i na toj turneji i Franka. Pa ne znam s čim bi krenula. Prvo s tom, kakav je osjećaj i nakon toliko godina karijere ponovno dobivati nagrade, biti cijenjen, biti i dalje uspješan. Jer lako je ostati, ali napraviti nešto novo jednako dobro nije uvijek lako. Veliki užitak, naravno, da se i u ovim godinama karijere u ovo ozbiljnije dobe. Da. Gdje se susreti poput susreta sa Branimirom Mihaljevićem prije 5-6 godina, od kada zapravo datira jedna vrlo lijepa, uspješna saradnja. I ne samo saradnja, nego i jedno lijepo prijateljstvo u kojem se zapravo dešavaju svakodnevno i razgovori, i maštanja, i sve ono što dovede na kraju do lijepe pjesme koja dobro konkurira, koja razveseli sviju, pa naravno sve se to onda vrati i nama, budemo jako sretni, zadovoljni, veseli. I da. I evo i od kolega, dakle, priznanje, spomenula sam dva Porina, pa još jednom lijepe čestitke. Evo sad nam je već 26. održan. Nakon svih nagrada koje sam kroz život dobio u toku karijere, naravno da mi nekako najdraže što i u ovom trenutku mogu reći, evo, desilo se i dva Porina i Cesarice, sve te nagrade koje... Da. A ne ono za životno djelo, to još ne želimo. To je rano. To su priznanja i struke, ali prije svega struke koja se vodila naravno i time da je publika nedvojbeno jako dobro prihvatila sve ono što smo Branimir i ja radili tijekom posljednjih 5 godina, ali naročito u 18. godini, odnosno za snimku Ono nešto naše u 17. i cijeli turnej 18. godine. E, a kad smo već kod te turneje, moramo reći da je na koncertima često bila i Franka gošća, pa kako je do toga došlo i kako su ti susreti na pozornici izgledali? Pa, prvo, lijepo je što smo obadve prijatelji sa Branimirom, koji je zapravo imao ideju i prvo sve smo djelali. Sve smo zapravo napravili zajedno. Lijepo je to što zapravo kad trebaš imati nekog gosta na koncertu da bi obradovao publiku, da bi publici zapravo bilo drago što je tu, osim recimo ako mene baš jako vole. Ali lijepo kada im predstaviš tako jednu lijepu osobu, talentiranu, prekrasnu, kao što je Franka. Joj! Ko će prvi Branimir? Da se obacim samo sekundu. Zapravo, u razgovoru kad smo pripremili turneju, htjeli smo da se dogodi da se odsviraju neke pjesme koje se inače ne sviraju. I neke da se odsviraju malo drugačije. I onda sam ja došao na ideju da se pjeva pjesma Jabuke i vino. I onda je Željko rekao, ja sam tu pjesmu otpjevao jednom u studiju. I onda ovoga je bilo ideja, ali to je duetska pjesma, kog ćemo za duet? I onda smo se složili da je to Franka, odličan odabir za to. Moram reći koliko su bili genijalni koncerti, genijalno organizirani glazbenici, fenomenalni, i ljudi su prihvatili sve pjesme. Pa koliko? Skoro više od tri sata? Pa da, više od tri, oko 3 sata i 15. Na prvom koncertu nisam mogla uopće vjerovati da je to moguće, da to nema kraja. I dalje ono, totalno rock'n'roll zabava. Fenomenalno. A svi koji nisu bili? Imaće još prilike, je tako? Imaće prilike, a imaće prilike i pogledati koncert na Blu-rayu i na dvostrukom CD-u. I na dvostrukom CD-u, da. Izlazi uskoro. S Frankom. Sjajno je što je taj koncert bio zapravo pun energije. Nisu te izrezali, to je dobro. To je dobro. U očekivanju tog izdanja, ja bih, ako može, Jabuke i vino u našem studiju. Hvala, Nuna. Dobro večer, dragi, uvijek si rado viđen gost.
jabuke i vino čekaju i reš prepečen tost. U bašti mjesec sija žut, a vaste već odlaze na jug, a mi se vrtimo u krug. Hey! Dobro večer, draga, kažem ti, lijepa si ko Bog. Zašto žuriš kada patim bez milovanja tvog? Sad spavaj, pokrivat ću te ja i sanjaj, do pamet sjeća sja, u snove požurnimo do dna. Ljepoto, ma hajde usreći me malo što prije, zbog nas je ovo veće palo za me. I zvijezde rasu lepo nebu baš sve, iz ovog našeg gnjezda gdje bi. Kažem, nego da ste bili izvrsni. Bliži nam se i kraj emisije, pa ćemo malo ovako nekim ležernijim temama. Naprimjer, recimo, Franka je užasno iskrena u svojim intervjuima i u jednom je o njemu priznala svoju najveću ovisnost. Jel? Da. Jel? O kokicama. Ja već gledam, šta ste to otkrili? Da. Možda nije za se smijat, ali ovoga, da. Mislim da Branimir možda čak i ne zna za to. Koje filmove voliš? Svakakve filmove volim. Stvarno obožavam filmove, evo. Obožavam. Svašta nešto volim. Ali evo, volim otići isto tako na... Sad je bio tjedan ruskog filma ovdje u Kino Europa. Isto tako volim to otići pogledati. Imam super prijatelje koji isto tako vole filmove. Da, vidim da Branimir je među njima. Baš se razmišlja da želim to... Za Sandru Rudicu i tim se vodimo na tjedan ruskog filma. Dobro, ja javit ću vam kad bude opet. Dogovore, javit ću vam, sad će nešto drugo biti. Željko, zajedno često izlazite sa suprugama ti i Branimir? Da, vrlo često. Da. Ali ne na tjedan. Ja, najčešće smo zajedno sa suprugama, vrlo često. Ali tu i tamo izlazimo, naravno, sa djecom. Naravno, njih je baš teško uhvatiti. Djeca su im super. Već u godinu su im djeca. I velika, da. Izlaze puno i sami, ali evo i veliki užitak. Da, da, da. Jedan gospodin sin je tamo. Da. Stari sin, Mihajlić. Kakve su vaše preferencije? Jesu li to koncerti, mirne večere? Pratite li druge izvođače? Od koncerata da smo išli zajedno,
Potegli smo zajedno na Guns N' Roses u Prag. To smo išli zajedno sa ženama i sa obitelji. Šta ne znam baš da smo u nešto kino puno. Ja sam na najviše volim kad se nađemo uglavnom doma, kada neka od supruga ili spremi ili Branimir, nešto skuha. I kada popijemo to već provokacija. Dobro crno vino i onda je zapravo cijelo večer je pretvoreno u razgovore, u priče, u maštanja, u sve ono o čemu sam malo prije govorio. Što zapravo za posljedicu onda ima i vrlo ugodan rad u studiju, pa i u studiju za snimanje audija. Također, naravno, i sa Branimom suprvom Sandrom, kada se radi o videospotovima, u čemu je veliki majstor. A ova druženja, onda Željko ima jednu dobru rečenicu koja kaže Zora, uvijek nas... Znači, s vama mi se nikad ne bi razišli. Ali uvijek dođe, uvijek dođe. Stranka, kakva će biti 2019? Mislim, već mu je... Ja još nisam krenula. U 2019, jel? Meni je ova 2018. toliko bila prepuna dojmova da moja 2019. još nije krenula. Nije ni počela, da. Ne, šalim se, naravno. Evo, spremamo sada i novu pjesmu, isto tako. Nismo završili sa snimanjem ovog albuma. Biće to jedno super iznenađenje. Bro, počeli smo novi. Da, počeli smo već raditi na novom albumu. Da, odnosno na novi. Znači, ne staje se. Proizvodnja ne staje. Manufaktura! Ne staje, ali naša emisija mora stati. A najljepše ju je privesti krajom još jednom pjesmom. Franka, tebe na pozornicu. Našim dragim gostima puno hvala. I našim gledateljima srdečan pozdrav do sljedećeg tjedna. Tihi glas što mora pomakne i neprimjetno skrene lavine. Netko moj, od uvijek si samo moj, kao osmijeh, kao misa opred sam. I kad se čini da je manje, ja volim te još jače, ja te volim najjače. Te volim najviše. Ti mi nosiš sreću, ja sa drugim ne znam, s drugim neću. Ti mi nosiš sreću svaki dan. Oči otvorim i znam, sve je na svom mjestu. Sad sam tu gdje pripadam. Ti mi nosiš sreću, ja sa drugim ne znam, s drugim neću. Ti mi nosiš sreću svaki dan. Taj dobar osjećaj, svemu uvijek smo početak, svakoj priči sreta kraj. Mi, dvije kapi iz te rijeke, dvije strane istog novčića. I kad se čini staće, ja volim te još jače, ja te volim najjače. Već bi palo i nestalo za čas, da nismo bili ovo, da nam nije bilo nas. Ma, ne može nam vrijeme, više ništa ne može, sve dok si tu ti moje najdraže. Thank you.
sreću.